Ova prijetnja nije bila verbalna, to nije neki konceptualni umjetnik izašao. I neko kao malo budala. On je bio zadužen za budale jer je čovjek stručnjak za to, psihijatar. On je odlično znao kako se ulazi u podsvijest. On je odlično znao šta radi. Jer ova prijetnja nije bila verbalna, ovo je bila stvarna prijetnja. Ovo je bila stvarna prijetnja jer iza Karadžića je stajala velika Srbija i ona Srbija sa velikodržavnim projektom. I stajala je Jugoslovenska narodna armija sa cijelim svojim vojnim potencijalom. E vidite, to nije uspjelo. Dakle, kogod misli danas ili sutra da može uspjeti i bez svega toga, taj, ako iole ima ovdje nešto, zna da od toga nema ništa. I to je ono što mene čini prvo, da tako kažem, optimističnim. Ne može nam se više desiti. Jer ne postoji niko toliko nadmoćno jak kao što je bio tad. Danas. Ni na svijetu, a kamoli ovdje. Kad imamo to što imamo.